Lijep dan svima. I rekla sam da ću od danas, kad krenem snimati videa, da ću vam reći vrlo jednostavno. Želim vam radost. Želim vam sreću. Eto, baš vam želim sreću. Sinoć kasno sam se vratila konačno opet kući u Njemačku. Evo, danas me dočekalo divno vrijeme. Sunčano, doduše hladno, još ima malo snijega. Ali je divno. I tako je nekako lijepo opet šetati istim stazama. Bilo je predivno, predivno u Hrvatskoj. Ne samo u Hrvatskoj, bila sam i u Srbiji, u Novom Sadu. Održala sam predivne radionice. Opoznala predivne ljude. Provela predivno vrijeme i sa svima vama koji ste se družili sa mnom kroz radionice, ali i sa svim svojim prijateljicama, odnosno većinom njih, divnim dušama i novim prijateljicama koje sam imala prilike upoznati, počnim i divnim i hrabrim i predivnim ženama koje su opet oplemenile moje postojanje. I toliko sam zahvalna u stvari na svom životu. Pričala sam na radionicama kako u trenucima kad sam se prije 12 godina, kad sam mislila da je možda mom životu kraj jer sam bila suočena sa dijagnozom karcinoma, nisam nikada mogla niti slutiti da ću živjeti 12 godina još, ali još sam manje mogla slutiti da ću živjeti 12 godina potpuno ispunjenog života, da ću danas biti to što jesam, dakle da sam spiritualni psihoterapeut, da sam motivator, bloger, pisac, prijateljica, žena ispunjenog života, sretna žena. To nisam tada mogla misliti, tada mi se to činio kao kraj, a ovo je početak. Ja danas svakodnevno upoznajem predivne ljude i predivne duše koje mi pišu, sa kojima sam u kontaktu, a recimo duše koje organiziraju moje radionice. Ne samo one, nego, ali recimo sad posebno naglašavamo, one su toliko divne i predivne osobe, toliko hrabrih i moćnih priča, toliko pune ljubavi i toliko puno toga mogu dati svijetu, da sam blagoslovljena time kakve osobe privlačim u svoj život. I inače, vidite, živeći svoju svrhu i živeći ispunjen život, tako, a ispunjen život je za mene da u svakom trenutku radim samo ono što u tom trenutku imam osjećaj da radim. Dakle, da ne izdajem niti u jednom trenutku sebe i svoje osjećaje, jer osjećaje su govor moje duše. I zato mi život daje nagradu u vidu sličnih ljudi, u vidu ljudi koji isto tako prate svoje osjećaje i svoju dušu u većoj ili manjoj mjeri, ali prate i zbog toga žive jednako ispunjen i svrsishodan život i sretan, ono, u miru sami sa sobom. Tako da, to vam je blagoslov. Znate, mnogi ljudi kažu da na svijetu žive ljudi niske vibracije i negativni ljudi i zločesti ljudi. Ja zaista takve ne poznajem. U mom okruženju su svi ljudi divni, dobri i dragi. I toliko ono duhovni, duševni, puni ljubavi, da je to u stvari blagoslov. To je nekako od svega onog što sam ja u životu postigla, dostigla, kako živim. Upravo to da sam okružena ljudima visoke vibracije, koji su puni ljubavi, koji slijede svoju dušu, meni je to najveći blagoslov. Meni je to zaista najveće blago koje imam. Jer živjeti u takvom svijetu gdje je oko vas podržavajuća visoka vibracija, to je dar. I eto, zahvaljam se svojoj duši što mi je tako nešto kreirala u život i što zaista u svakom trenutku živim ljubav i živim okružena ljudima koji jesu ljubav. A oni koji su možda na nižoj vibraciji, kojima pomažem u svom radu, i oni su, mislim, svi smo mi ljubav, ali govorim o ljudima koji su svjesni toga da su ljubav i koji su na visokoj vibraciji, koji u stvari pomažu drugim ljudima. I to je beskrajan dar. Tako da, kada ćete slijediti svoje osjećaje, kada ćete slijediti, dakle, time svoju dušu, a duša je jedino što imate, tada ćete i vi biti okruženi takvim ljudima
bez obzira da li su oni niske razine svijesti, pa žele, pa evoluiraju i svjesno žele napredovati, pa ćete im pomoći da dižu razinu svijesti, ili su visoke razine svjesnosti, pa ćete s njima zajedno dijeliti i dobro i zlo, ali onako kroz ljubav i kroz moć i kroz osjećanje i empatiju. To vam je, ako ćete tako živjeti i to postići, onda ste postigli sve u ovom životu i ništa vam drugo ne treba. Onda kad već vam ništa drugo ni ne treba na nivou vibracije, jer znate da imate sve kroz to, onda u stvari možete dobiti i sve drugo, pa uključujući i materijalno. Eto, želim vam doista sreću i radost i želim vam da pratite svoju dušu. Pozdrav!